Hoćete li se sastati s predsjednikom Vrhovnog suda? On vas je bio pozvao još prije tjedan dana ili desetak dana i rekao da bi bilo dobro da ne ignorirate njegov dopis. Jeste li odlučili, hoće li biti tog sastanka ili ne? Vidjet ćemo, ministar pravosuđa koji danas mora reagirati demantijem ovoga što je rekao predsjednik Vrhovnog suda, je u stalnoj komunikaciji s njime, tu ima niz tema, imali ste i pismo ministra unutarnjih poslova Božinovića koji je nakon što su se susreli negdje na nekom događaju, najavio i očekivao se dopis ministra unutarnjih poslova na temu ovih presuda koje se događaju za nezakonito posjedovanje oružja. Danas, otprilike, koliko vidim, dobio, to je rekao Božinović malo prije, odgovor otprilike na što se MUP kao izvršna vlast ima miješati u sudsku praksu, to je politiku, kaznenu politiku određenih kazni. Dakle, ovdje za nešto što je baš nadležnost vlade, a to je politika plaća, to je unapređenje materijalnog statusa, ovdje bi Vrhovni sud nama koji idemo na izbore, predstavljamo proračune, vodimo razgovore sa sindikalnim predstavnicima, došao tumačiti što, možda da zapisničare, referente, sudske savjetnike, upisničare koji izuzetno poštujemo, da njih možda bira Državno sudbeno vijeće. Dakle, neovisnost da, ali ne podrazumijeva neovisnost sudbene vlasti to da su baš svi koji tamo rade tretirani kao da su suci. Znači niste zainteresirani za takvom sastanku? Ja samo govorim ono što je bitno da javnost čuje i razumije. Dakle, neovisnost sudstva da, poštovanje sudaca da, međutim, ljudi koji rade u sudstvu su državni službenici i namještenici koji rade u pravosuđu, rade u sudstvu. Da bi se oni tamo zaposlili, moraju dobiti privolu ministarstva pravosuđa koje izdalo sve moguće suglasnosti, to isto piše u ovom priopćenju o kojem vi govorite. Kaže ovako, u zadnje tri godine sudovima i ministarstvo pravosuđa dalo 2125 suglasnosti za zapošljavanje, to je 220 tijekom ove godine. Prema tome, ministarstvo pravosuđa nadležno za pravosudnu upravu, to je njegov smisao i zadatak.